Ovu biljku gazite i bacate u smeće, a vjerovatno je korisna za zdravlje. Kopriva je biljka koju ljudi već dugo koriste u raznim domaćim napitcima i čajevima. Sadrži prirodne spojeve, željezo, magnezij i druge minerale, zbog kojih je mnogi vole uključiti u svakodnevnu prehranu. Posebno je popularna među ljudima koji žele pomoći probavi i zadržati više energije tijekom dana. Neki je često piju i zato što je povezuju sa dobrim osjećajem organizma te prirodnijom prehranom. Čaj od koprive mnogi vole piti tijekom jutra ili između obroka, jer djeluje lagano i osvježavajuće. Često se spominje među ljudima koji žele pomoći mokraćnim putevima i smanjiti osjećaj zadržavanja vode u tijelu. Neki ga povezuju i sa boljim izgledom kože, osjećajem lakšeg tijela te općim osjećajem vitalnosti tijekom dana. Za pripremu ovog napitka potrebna je jedna žličica sušene koprive, vrh male žličice kurkume i jedna šalica vruće vode. U šalicu prvo dodajte koprivu i kurkumu, zatim sve prelijte vrućom vodom i dobro promiješajte. Ostavite nekoliko minuta da odstoji kako bi se okusi povezali i napitak dobio intenzivniju boju. Nakon toga čaj je spreman za konzumaciju. Ovo se pije par dana pa se napravi pauza od par dana. Neki u ovu kombinaciju dodaju još malo meda ili limuna, ali mnogi ga piju upravo ovako. Pretplatite se na naš kanal jer vam svakodnevno donosimo nove savjete. Vidimo se u sljedećem videu.